Za predavanje pod nazivom Kroz srpski jezik sa smijehom poznati lingvista Milorad Teleba kaže da je riječ o jednoj od njegovih jezičkih monokomedija koja na zanimljivi i duhovit, a ujedno razumljivi poučan način ukazuje na potrebu unapređivanja jezičke kulture naroda. Telebak ističe da je sav njegov rad, posebno u zadnjih 30 godina, usmjeren prema narodu, prema najširim masama. On naglašava da se nikada više nije javno govorilo kao danas, ali da istovremeno nikada jezička kultura nije bila na tako nižoj ljestvici, što i ne čudi, kako kaže, jer se pravopis i gramatika srpskog jezika, zahvaljujući reformama u zadnje 4 decenije, sve manje uči u školama. Niska nam je jezička i govorna kultura, a kako činiti? Pa ništa, nikakav problem. Zna se šta, vratiti jezik u školu. Dakle, učiti srpski jezik kao što se učio nekada. Nije slučajno prvi u dnevniku, nije slučajno srpski jezik prvi u svjedočanstvu, nije slučajno bio najzastupljeniji koliko je radnih dana, toliko je časova srpskog jezika. Sad je to svedeno na malo i istjerano iz škole. Vratiti jezik u škole, vratiti školi ugled i dostojanstvo, vratiti kriterijume i ocjenjivanja, jer samo znanje treba vrednovati, samo znanje doprinosi napretku društva. Predavanje je održano u organizaciji Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta kao jedno u nizu ciklusa predavanja pod zajedničkim nazivom Agape, a sve povodom obilježavanja značajnih historijskih datuma i istaknutih ličnosti. Još uvijek u ovoj godini je 800-godišnjica autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve, 630 godina od Kosovskog boja, 10-godišnjica upokojenja patrijarha Pavla, pa i tek minula 100-godišnjica Velikog rata, mi pokušavamo da ukažemo na sve ono što je bilo u našoj nacionalnoj prošlosti, ali ne samo to, Prosvjeta ima važnu zadaću da njeguje, čuva i afirmiše naše velike nacionalne vrijednosti kao što su jezik i pismo. Kroz njegovanje i čuvanje jezika narod čuva sebe, jer nestane li jezika, nestaće i naroda. Jezik čuva narod, a narod čuva jezike. Mi ga, nažalost, ne čuvamo i daj Bože da sačuvamo sebe, poručeno je sa ovog predavanja.